Kostrena je ovog vikenda u znaku sporta. More u Kostreni i snijeg na Platku spojila je sportska manifestacija Galeb Snipe & Ski Race, koja objedinjuje jedriličarsku regatu i skijaško natjecanje. Iza sebe imamo dva fantastična dana. Petak na večer su bile dve trke vele slaloma na Platku. Jučer smo imali dva plova u Žurkovu i danas imamo dva plova u Žurkovu. Na regati je sudjelovalo 9 jedrilica. Uvjeti su kao i jučer bili odlični. Volim to jedrenje, pošto sam bio na malo većim tim barkama. Ovo mi je sad prvo jedrenje na sportskoj jedrilici i stvarno mi se sviđa. Nije mi prvi put na moru, ali iskreno prvi puta jedrim, pogotovo u ovako maloj jedrilici. U svakom slučaju je zanimljivo iskustvo, nešto sam novo naučila već jučer, nadam se da ću danas još malo. Tako da zanimljivo mi je jer je opet neki adrenalin, a nije skenjen. A u Kostreni se danas i trčalo. Održana je međunarodna utrka Kostrena Mountain Trail. Četvrto izdanje Kostrena Mountain Traila koje je ove godine okupilo 220 natjecatelja iz 10 europskih zemalja, tako da jedan lijep događaj. Trčanje se odvijalo na dvije staze od 10 i 20 km. Inače se bavim trčanjem, sudjelujem na utrkama, na ovoj utrci sam bila lani prvi put i evo vratila sam se, tu mi je i blizu i u biti je lijepa utrka. Uvijek sam se bavio sportom, prije sam uglavnom igrao nogomet, a kako mi sin trenira atletiku i tako, pa sam ja počeo trčati i žena je počela trčati, tako da svi trčimo. Super je, mislim, poznata lica jer vidim se od nekih drugih utrka i uvijek je dobra atmosfera, tako da super. Ovakve sportske manifestacije dobar su promotor ljepota kako Kostrene, tako i Primorsko-goranske županije.